Mogao bi biti leteći, ali danas bismo ga mogli tražiti recimo sa povećalom ili mikroskopom, jer je danas totalni istraživač naš Daniel Despot ovog jutra. Je, danas istražujemo, radimo čudne stvari. Pored mene je Goran Gatalica, nije kuhar, iako sada jutros kuha, on je znanstveni novak na Institutu za fiziku. Gorane, što to radite? Pa evo, radimo nitro sladoled. Ja sam počeo miješati, evo, ovdje je ledeni desert i pomiješao sam ga sa vrhnjem za kuhanje. Dobro, dok Goran miješa ovaj nitro sladoled, mi ćemo saznati zašto se radi nitro sladoled. To će nam reći gospođa Antonija Gladović, VD ravnatelja Agencije za mobilnost i projekte Europske unije. Dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav svim gledateljima, a poseban pozdrav našim projektnim partnerima u Splitu i Rijeci. Dakle, večera se u sva tri grada, Zagrebu, Splitu i Rijeci, održava europska manifestacija Noć istraživača s ciljem popularizacije znanosti. Samo da oprostite što vas prekidam, ja sam već jutros u jednoj maloj najavici rekao da ćemo saznati koliko energije ima u gumenom medvjediću, što se događa u mozgu, kako vidjeti nevidljivo, će li biti takvih stvari, jesam li ja nešto pogriješio, to moguće sve. Samo takvih, nego i puno drugih zanimljivih i atraktivnih pokusa, eksperimenata u kojima će moći sudjelovati naši sugrađani u sva tri grada. Naprimjer, meni je osobno žao što neću moći biti prisutna u sva tri grada, ali da sam recimo u Splitu, onda bih sugrađane pozvala da prošetaju sa znanstvenicima na štulama, da isprobaju neke zanimljive male tehničke stvarčice koje inače znanstvenici ljubomorno čuvaju za sebe, poput levitrona, magneta, lasera, i da sjednu u Sheldonovo mjesto na kauču i čuju sve o Higgsovoj Božjoj čestici. U Rijeci, na primjer, posjetitelji, osim sudjelovanja u brojnim nagradnim igrama, mogu poslušati sve o tome kako se molekule zaljubljuju i mogu pokušati ekstrahirati DNA iz banane. I to je moguće čak i doma napraviti, ili tako? Apsolutno, pogotovo kad se nauči jednom. Kad se nauči, iako vjerojatno će znanstvenice reći da ovo ne pokušavate u kući. U Zagrebu, na primjer, imamo cijeli pregršt zanimljivih aktivnosti. Ja bih osobno, prije svega malene i njihove djedove i bake, pozvala na prekrasnu kazališnu predstavu Profesor Baltazar, Put oko svijeta, i naravno sve gurmane na degustaciju ovog nitro sladoleda. Biće još mnogo raznih ovih eksperimenata što mladi vole, bit će tu dima, eksplozije, bit će svega. A ja se vraćam Goranu. Gorane, u kojoj je to fazi? Evo, to je sad u završnoj fazi. Sad bi mogli ovoga ići na zamrzavanje. Ajmo, mi to zamrznu taj sladoled. Evo da vidite kako... Dakle, nama je jako nitro interesantno sa tekućim dušikom ga ovoga zaliti, zato što je on na minus 200 celzijevih stupnjeva temperature. Pa tako da ga naglo zapravo zamrzavamo, čime on... Možemo malo ovako možda staviti, da se malo tako vidi. Da se malo vidi. Evo, može. Evo, možete vi pridržati. Možete evo, pridržati, vi pridržati, ću miješati. Može. Polako i jednoliko ćemo ovaj... U, ovo je prava kuhinja. Da, u rano jutarnje sate. U rano jutarnje sate. Ovako. Evo i sada, sada će, polako, dosta, o, dosta, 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 dosta sada. Ovo je stvarno vrlo atraktivno. Sve vas ovo očekuje večeras po raznim lokacijama u Zagrebu, Rijeci i Splitu. Ovakve Rijeci i slične Splitu, stvari. Ovaj, evo, možemo još malo doliti. Sad, sad se već zgusnuo. Već on dosta. Evo, vidite. Jedino je problem doći do tekućeg dušika ovako. Da, to je malo teže. Da, malo teže u kući raditi. Evo, može, može, može još, slobodno. Dosta. Evo. Sada ima koja fazi. Sladoled za doručak. Danijele. Ali zanimljivo izgleda u istinu ovaj pokus koji gledamo i vjerujem da će biti svim mališanima, a i onim malo većima, svima nama koji smo i djeca u duši, zanimljivo biti na ovom...